Riječ je o porodici Spahić iz Maglaja i dječaku Muhamedu koji je u četvrtak navečer izmamio suze cijeloj Bosni i Hercegovini, ali i šire. Priča koja slijedi emitirana je u emisiji Ispuni mi želju i doprinijela je da se samo dan nakon emitiranja priloga na vratima porodice Spahić pojavi potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo s novčanom donacijom od 1000 konvertibilnih maraka. Također veliki broj vas, poštovani gledatelji, javio se sa željom da se pomogne Muhamedu i njegovim roditeljima. To i dalje možete učiniti. Evo njihove životne priče. Znaš kako je kad ti dođe dite iz škole i kaže daj mi mama da jedim, a ti nema šta jest. On svako malo kaže da će on da se ubije. Jednom je dijete umrlo u ovoj kući. Obolilo je, predmeđivalo sa 5,5 godina. Ovi momenti su životna priča porodice Spahić. Zbog bolesti, izolovanosti od grada, nezaposlenosti te mnogih drugih razloga našli su se na rubu egzistencije. Nemaju šta jesti. Sad je došlo vrijeme da sam morala ići od naroda iskat svojim djecima kad dođe škole komad ljeba. Nemaju ni gdje spavati. I vlaga, i vjerovatno ima i žagure, i rusi, i miši, sve ima. Naporan rad i ratna dešavanja ostavili su na Junu za teške zdravstvene probleme. On je pao u napust prije 5 mjeseci već. Suada je čistila po kućama, cijepala drva, kupila sjeno. Sve za svoju djecu, ali sada nema ni toga. Osuđeni su da sjede u kući čekajući da neko pokuca na njihova vrata i razmišljajući kada će napokon njihova djeca biti sretna u toplom domu, jer ovaj u kojem su sada, kažu, nije ni za životinje. Ovo je od drveta sve napravljeno. Od drveta, sad kad krene kiša, unutra je blatom lijepljeno. I kad pokisne ova lamperija, unutra zemlja se osipa i ispada. Ja moram, ako je snijeg, rovi zemlju i zakuhati te zemlje i zalijepiti. Dok djeca njegovog uzrasta, djeca ljudi koji su na čelu ove države, ljudi koji su izabrani da se o njima brinu, sjede u toploj sobi igrajući video igrice, Muhamed danima plače jer nema ni smoki. Ukoliko čelne ljude naše BiH ova priča nije potresla, neka ih je stid. Mi smo uvijek bili jedni drugima jedina nada za bolje, zato i ovaj put budimo tu za one kojima je pomoć potrebna. Muhamedu možete pomoći uplatom na broj žiro računa koji možete pronaći na Facebook stranici emisije Ispuni mi želju. Sve dodatne informacije o ovoj porodici možete potražiti putem maila ispunimiželju@hayat.ba.